poveznica e-prijava.kzz.hr. Za pristup online servisu e-prijava nalazi se na službenim mrežnim stranicama Krapinsko-zagorske županije www.kzz.hr. Na naslovnoj stranici lijevo u rubrici Kontakt online prijave na natječaje ili na naslovnoj stranici desno među plavo istaknutim izbornicima e-prijava online prijave na stranici. Kako bi mogao koristiti online servis e-prijava, svaki prijavitelj mora se prethodno registrirati. Naknadno pristupanje online servisu e-prijava moguće je s kreiranim korisničkim imenom i lozinkom. Prijava se smatra predanom tek kad je prijavitelj u online servisu e-prijava odabrao opciju pošalji zahtjev i povratno primio automatski odgovor o zaprimljenoj prijavi. Molimo vas da otvorite stranicu e-prijava.kzz.hr. U gornjem desnom uglu ekrana imate mogućnost registracije. Ukoliko ste se već prije registrirali, samo se ulogirajte sa svojim korisničkim imenom i lozinkom. Ako niste registrirani korisnik, registrirajte se ovdje. Trebate ispuniti vaše ime i prezime. Pod vrstu prijavitelja birate jeste li udruga ili ostali prijavitelj. Upišete vašu email adresu. Korisničko ime mora biti između 3 i 20 znakova, samo slova ili brojke bez posebnih hrvatskih znakova. Lozinka ima od 6 do 20 znakova, opet samo slova ili brojke bez hrvatskih znakova. Lozinku zatim ponovno upišite te unesite tekst na slici kao vrstu antispam zaštite. Nakon što ste sve ispunili, poveznica za aktivaciju vašeg korisničkog imena poslana je na vašu email adresu. Molimo vas da otvorite vašu email adresu, otvorite email poruku koja vam je stigla, te pritisnete aktivacijsku poveznicu. Sada, kada je vaš korisnički račun aktiviran, možete se prijaviti u sustav e-prijava. Upišete vaše korisničko ime, te potom i lozinku, te pritisnete gumb prijavi se. Kada ste se uspješno prijavili, na sredini ekrana možete vidjeti koji su trenutno otvoreni natječaji ili javni pozivi Krapinsko-zagorske županije. Budući da je trenutno više otvorenih natječaja javnih poziva, mičete ekran prema dolje dok ne nađete onaj natječaj ili javni poziv za koji se želite prijaviti. Natječaj prevencija zdravlja, skrb o mladima i ranjivim skupinama. Ovdje možete vidjeti osnovne podatke o navedenom natječaju. Rok za prijavu je 3. ožujka 2022. godine. Obvezni prilozi su obrazac za prijavu programa, obrazac proračuna, obrazac izjave prijavitelja, obrazac izjave o partnerstvu, obrazac izjave o zapošljavanju, te izvješće o volontiranju. Izvješće o volontiranju je obavezno ukoliko prijavitelj provodi organizirano volontiranje, a obrazac za izjavu o partnerstvu je obavezan ukoliko prijavitelj ima partnere na programu ili projektu. Ovdje možete iskinuti svaki od navedenih obrazaca. Nakon što ispunite sve navedene obrasce, možete kliknuti na online prijava. Ovdje imate još nekoliko dodatnih opcija vezano za sam natječaj. Dakle, prijavitelj ima partnere na programu ili projektu, ovisno o tome imate ili nemate, kliknete ne ili da.
prijavitelj provodi organizirano volontiranje, također kliknete ne ili da. Onda dalje redom prilažete sve potrebne obrasce, obrazac za prijavu programa ili projekta. Ponovno naglašavamo da dokumenti u elektroničkom obliku koji se dostavljaju putem online servisa e-prijava moraju biti očitani u online servisu PDF obliku, dakle morate ih prvo ispuniti na računalu, zatim potpisati i ovjeriti pečatom, te onda skenirati u PDF obliku i kao takve učitati u online servise e-prijava. Izuzetak je obrazac proračuna A3 koji se dostavlja u Excel formatu. Nakon što priložite sve potrebne obrasce, trebate kliknuti Pošalji zahtjev. Prijava se smatra predanom tek kada je prijavitelj u online servisu e-prijava odabrao ovu opciju Pošalji zahtjev, te povratno primio automatski odgovor o zaprimljenoj prijavi. Ukoliko niste završili prijavu do kraja, te ju želite nastaviti kasnije, stisnite Spremi bez slanja zahtjeva. Ukoliko ste sve završili, stisnite Pošalji zahtjev. Ističemo da se prijava smatra predanom tek kad je prijavitelj u online servisu e-prijava odabrao opciju Pošalji zahtjev i povratno primio automatski odgovor o zaprimljenoj prijavi.